kao što je već i rečeno, znači glavna tema oko kompletne izgradnje aglomeracije, da se ne ponavljam kao papagaj svaki put, podijeljene na cjelinu A1, A2 i A3. Htio bih vam reći da smo postigli jako veliki napredak u dinamici izvođenja radova, gdje smo dobili jako velike pohvale od strane Hrvatskih voda, koje je u projektu Predstavničko tijelo 2, gdje nam je cjelina A1 i A2 su nam ispred roka po dinamici izvođenja radova, a cjelina A3 je u korak sa njima. Što se tiče radova koji su započeli i koji bi trebali još početi, htio bih reći da svi radovi koji su započeli nisu još završeni, a niti će vrlo vjerojatno biti u smislu preuzimanja kompletnog završeni do kraja aglomeracije, ako se nešto ne promijeni u kompletnoj strukturi parcijalnog preuzimanja po građevinskim dozvolama. Od naselja u kojima još nisu započeli radovi, to je naselje Turopolje, Sasi, Novaki i Drenje-Ščitarjevsko. Glavna tema i vjerojatno sve skupa najviše interesira asfaltiranje prometnica u sklopu izvedenih radova na kanalizaciji. Ja bih se tu htio zahvaliti gradonačelniku i gradu Velikoj Gorici kao partneru na projektu, koji je uložio velike napore da se te sve ulice saniraju nakon izvedenih radova, s obzirom da nama po ugovoru o dodjeli bespovratnih sredstava i kompletnog projekta izgradnje kanalizacije nismo dužni, odnosno izvođači nisu dužni asfaltirati sve prometnice u punom profilu, nego samo rov u kojem je izvedena kanalizacija. Znači, tu bi se htio zahvaliti zato što su uloženi napori da se ide u smjeru da se posaniraju sve prometnice. E sad, glavni problem je to zato što sve to jako dugo traje. Ja znam da svi građani i građanke, svi imaju problem sa prašinom, blatom i sa svim tim. Još jedan put bih htio zamoliti za strpljenje. Što se tiče dinamike asfaltiranja svih prometnica po naseljima, htio bih reći da će se do kraja ovog 7. mjeseca, u 8. mjesecu i u 9. mjesecu pristupiti asfaltiranju prometnica na svim izvedenim dijelovima kolektora po sve tri cjeline. Znači, ugrubo bih htio reći da je to u 7. mjesecu se odnosi na Veliku Kosnicu, Malu Kosnicu i u Velikoj Gorici ulice Teslina, Sisačka i Vukomerička. To bi trebalo biti sad do kraja mjeseca srpnja. U kolovozu bi se trebao asfaltirati naselje Okuje, dio Mraclina, Trnje, Lekneno, Črnkovec, a u Velikoj Gorici ulica Alojzija Stepinca i u Velikoj Mlaci Kramarićeva ulica iza polovice 8. U 9. mjesecu su predviđena asfaltiranja ulice Petra Svačića, Stjepana Držislava, Ratimirova ulica i HBZ ulice sve u Velikoj Gorici. Što se tiče natječaja za rekonstrukciju pročistača i za izvođenje radova na pročistaču, kao što je neki dan bilo u medijima izjavljeno da je natječaj stao zato što je jedan poslovni subjekat uložio žalbu na natječaj, to je tvrtka Elektrocentar Petek kao poslovni subjekat koji ima pravo uložiti žalbu na to. Natječaj nije stao i natječaj u postupku, jedino što se prolongira se otvaranje ponuda koje je bilo predviđeno za 1.9. Odluka stoji od državne komisije koja će nam diktirati tempo do kada će se prolongirati otvaranje natječaja. Ali bih htio naglasiti da mi u jednom momentu natječaj nije stao, kao što je bilo objavljeno u medijima. Što se tiče troškova, kompletan projekt iznosi otprilike pola milijarde kuna, a do sada je utrošeno oko 170 milijuna kuna, što je postotno gledano 34% financijskih sredstava. Htio bih još naglasiti da su konačni rokovi za završetak svih radova po sadašnjoj dinamici predviđeni za 11. mjesec 2022. godine, što se ne odnosi na pročistač normalno. Htio bih još i zahvaliti gradonačelniku na naporu odnosa medija, odnosno
ugovora o promidžbi vidljivosti na projektu, gdje smo sa zajedničkim angažmanom isto uspjeli senzibilizirati sve skupa da pravovremeno dobivamo svi potrebne informacije, što mediji, što mjesni odbori i što svi građani u konačnici zajedno. I nadam se da ćemo u tom smislu i dalje surađivati i da ćemo u konačnici završiti projekt kako treba na zadovoljstvo sviju.